načelnik Malinske Robert Anton Kraljić. Roberte, če je Malinska? A Malinska vam je jedno jako lipo primorsko mesto, Bodulsko, znači na Školju, otoku Krku, koje je dobilo svoje ime po malinu, mlinu. Znači, tu se nekad mlilo žito. Znači, kao zlatni otok Krk, poznati smo bili po žitu. Imali smo dva mlina, jedan je u pozadini, ovdje gdje je sada jaz, perilo, a jedan drugi je bio na uzbrdici, kamo je sad hotel Maline. Tako da, povijest je tu malo još i nedorečena na neki način, međutim, zna se da je Malinska definitivno dobila ime po mlinovima. Priča koja kola za Malinsku. Malinska je kao mlado naselje, kao novo naselje i tako. Uglavnom, to je donekle i točno, jer okolna mjesta, okolna sela, naselja su stvari stvorila Malinsku tokom godina. Kako je nekad život bio više manje po rubovima polja, odnosno po selima gore iznad Malinske, s vremenom, naravno, i trgovinom i zbog turizma, ljudi su se polako selili dolje, posebice oni koji su imali ovdje zemljište. Malinska ipak nije tako mlada, ona ima svoju jednu, recimo, jedan centralni dio oko tog perila, oko jaza, kamo je negdje sigurno 500 godina stara. Znači jedno 3-4 kuća, niz, jedno dva niza kuća i kala među njima, koji su biti najstariji dio Malinske, koje nekako vuču na onu jednu starinu, na jednu patinu, nekadašnju otočnu, ne? Male kućice, zbijene, kala. A Malinska danas? Malinska danas stremi ka turističkoj destinaciji kao što je nekad bila. Pred svojih 20 godina, možda i malo više, bila je praktički perjanica turizma na otoku Krku, a i šire, znamo zbog čega. Tu je bio hotelski grad Haludovo, koji je živio punim plućima, a samim time živjela i Malinska. Bez tog kompleksa koji je danas, nažalost, zatvoren i ruševina, Malinska nije ono što je nekad bila. I to se osjeća ne samo po broju noćenja, to se osjeća i po ponudi i po posjetama turista kojih, nažalost, ima manje nego onim krajnjim 80. godinama. Znači, 88. 89. bili smo na puno većoj razini noćenja nego što smo sada. Sada negdje uspijevamo do nekih 500.000 noćenja godišnje ostvariti, međutim, to još uvijek nije dovoljno za ono što je Malinska nekad bila. Idemo u smjeru da Malinska ponovno bude turistička destinacija kakva je nekad bila. Tu ćemo morati puno toga uložiti. To nije posao od jedne, dvije, tri godine. Stvar je takva da mi moramo srediti najprije uži centar Malinske, koji je, evo, još nije doživio nekakva generalna popravljanja. Sada smo u fazi da popravljamo jedan park, da ga na neki način osvježavamo, koji postoji tu od 39. godine. 1939. godine je Društvo za proljepšanje Malinske odlučilo posaditi jedan drvored crnika. Evo, danas doživljava jednu renesansu, jedan pokušat ćemo na neki način obnoviti i dati jednu novu vizuru tog parka onodobnog. Naravno, jako puno toga će biti potrebno uložiti. Smatramo da idejnim arhitektonskim rješenjem kojeg ćemo natječajem provesti uskoro, znači pretpostavljam možda do kraja ove godine još, a program se već radi. Vizija Malinske za 10 godina. Evo, nastavak onoga što se radilo u prethodnim godinama, znači nova riva iza nas, polako nastavljamo, spomen park lani 2013. godine, završen negdje oko 15.6. pred početak sezonu. Evo, nastavak je, sređujemo, osvježavamo park koji sam vam prije pokazao i rekao. Nastavak je, će biti usko vezan, znači na idejno arhitektonsko rješenje koje će ponuditi onaj ko dobije na natječaju za uređenje Malinske, centra Malinske. Vizija Malinske je definitivno naslonjena na Haludovo i na prestanak apartmanizacije. Srećom, možda je ova kriza pomogla da konačno stane izgradnja, prekomjerna izgradnja stambenih objekata sa 4, 6, 8, pa i više stambenih jedinica.
znak da je još uvijek toliko neprodanih apartmana nam na to, nas na to na neki način nam to nagovješćuje. Da ćemo s tim prestati, da ćemo se okrenuti pravom turizmu, obiteljskom turizmu, onome što smo već nekad imali, da nam dolaze gosti iz svih dijelova Europe i svijeta i da ostaju ovdje. To je bit, da nas se vraćaju nazad. Nažalost, puno takvih smo izgubili jer su se na neki način preselili u možda južnije krajeve naše lijepe domovine. A stvar je takva da, evo, nastojat ćemo ih vratiti nazad i pokušati podignuti broj noćenja, ne na jedan način masovan, nego na jedan kvalitetan način. To je vizija Malinske nakon 105 godina od početka turizma u Malinskoj. Vrijednih entuzijasta koji su i svoje slobodno vrijeme i svoje talente dali na raspolaganju otoku Krku i u stvari afirmirali jedan izuzetno vrijedan festival koji okuplja mlade talente ne samo iz otoka Krka nego iz cijele regije. Pokazalo se da Krk ima pravih pjevača, da su ti festivali na zaista pravoj visokoj festivalskoj razini, mogli bi se mjeriti sa Mikom i sa drugim festivalima i veliki je interes publike. Publike, izvođača, cijela godina je godina pripreme za festival, postoji jedna pozitivna, zdrava, natjecateljska atmosfera i mislim da je to najbolje se vidi i same projekcije festivala i prezentacije festivala kako je dobro uživanje svima onima koji taj festival prate. Reka Lječovik Sopita i oni su partili, vidite kako to poslušaju. Dobar večer, Malinska. I baš mi je drago da vam konačno imamo to priliku reći na ovom festivalu. Dobar večer, Malinska, dobar večer, Malinskari. I svi vi koji ste večeras prešli u Malinsku da biste uživali va onomu ča vam imaju za pokazat. Pa uglavnom maloljetnice. Za vas ki ste možda mislili da je stvar malo drugačija, sve izgledaju jako odraslo, ali veći del njih je maloljetan. Imamo nešto i maloljetnika, imamo nešto i punoljetnih. Uglavnom, sve je to okupila vrijedna ekipa festivala Zlatni otok pjeva, koji je to ove godine peto izdanje, pa vas molim jedan veliki pljesak za veliki trud organizatora. Koji ulažu da bi mladi otoka Krka, a i ne samo otočani, pjevali i da bi zapravo stjecali nekakve svoje prve korake na pozornicama i pred mikrofonom upravo eto na ovakvim mjestima. Inače, moram vam reći da koliko ja znam u ovih 5 let, da je ovo prvi put da imamo i televizijsku premijeru, da to tako rečen. Zato molim vas, publiko, da budemo kultivirani kao i uvijek, ali malo se više potrudimo nego inače. Gospođo, vas sam prethodnih godina gledala, znala sam da ste te noge svakako znali imati to. Sad se lijepo potrudite, sjednite kako treba, jer sve će se to vidjeti na televiziji, u televizijskom prijenosu RTV-a. Zato vi sada zaplješćite da oni koji nas doma gledaju vide kako nam je bilo ludilo dobro večeras u Malinskoj. Dakle, udruzi Zlatni otok pjeva smo se zahvalili, od njih ćemo čuti večeras još. Red je da se zahvalimo i sponzorima festivala, a to su općine Omišalj, Dobrinj, Punat i Baška, grad Krk, turističke zajednice Punta, turistička zajednica grada Krka i naravno poseban pozdrav našim domaćinima, općini Malinskoj Dubašnica i turističkoj zajednici općine Malinska Dubašnica.
E, znate kako to gre, niš bez sponzori, pa se posebno zahvaljujemo i njima. To su Vinarija Katunar iz Vrbnika, Foto Wilhelm Krk, Green Runner i zatim Junior Kamen Krk, Užarija Orešković iz Nove Gradiške, Gospoja Vrbnik, Vinarstvo Šipun Vrbnik, Vrbnik Kolor, onda imamo Kuću vina Ivan Katunar iz Vrbnika i Valamar Koralj, Romantik Hotel iz Krka. I njima molim vas jedan aplauz, jer to su sve ljudi koji su dali ne samo podršku, nego i nešto dosta važnije. Kako kažu, nije u šoldima sve, ali ima nešto i u nekretninama, koji hvala Bogu u Malinskoj ima, a čije su, o tom ćemo tamo negdje pred kraj festivala. Uglavnom moramo zahvaliti medijskim pokroviteljima, to su Radio OK, internet portal Otok Krk, RiTV, Novi List i časopis za kulturu življenja na otoku Krku, Val. E sad, kako već spominjem organizatore ovoga festivala, ja mislim da je reda jednoga od njih, odnosno predsjednika udruge Zlatni otok pjeva i vi večeras pozdravite. Anton Tonči Morić, koga jako dobro vjerujem svi vi poznajete, ali evo ga, pozivam da vam reče par besed, da vas pozdravi i da kaže kako uopće nije bilo teško organizirati ovogodišnji festival, jel tako? On više voli delat nego govorit, za razliku od mene. A vidim ja da tebe niš bez mene. Ma, mi smo se do malo prije tu vozili novih karićića, ono, kako se ono zove? Green Roller iz Italije. Wow, to morate provati, to ćemo... Kad je potegla i nju i mene... Znate ča, ne znam kad inan je kraj, kad je nas dva podržalo, onda će još koga god od vas. Čanan je to? Ovo ti je festival Zlatni otok pjeva. Zahvala našem domaćinu, općina Malinska, i htjeli bi da naš načelnik dođe to uzeti pa da mu to predamo. Pa onda, načelniče, čekamo vas na pozornici, gospodin Robert Anton Kraljić, načelnik općine Malinska Dubašnica. Dobar večer. Evo, dakle, zahvala za organizatora. A vi ćete nam evo reći kako to da se općina i vi kao mladi načelnik, novi načelnik ove općine odlučio evo za podržati ovakav festival. Evo, dobar večer svima najprije. Evo, Irena, hvala ti. Posebice hvala Tonči na zahvali. Nije to ništa. Naime, ovo je peti jubilarni koncert. Koliko znam, zadnji put je bio putujući pred godinu dana. Ovaj put su se odlučili da to bude u našoj općini i mi smo s time samim time počašćeni. I zašto sada ne na neki način sufinancirati, pomoći i pozvati kolege da isto tako na neki način pomognu, da se održi ovakva jedna lijepa manifestacija. Što ćemo za ljepše nego vidjeti ovoliko mladosti i koja još pjeva? Evo, što se toga tiče, svima zahvaljujem, posebnice bih želio sudionicima puno uspjeha i da naravno pobjede, nećemo svi, ali oni koji na neki način budu najbolji. Isto tako, siguran sam da ćemo se jako lijepo zabaviti i da ćemo uživati u ovoj večeri. Eto, hvala. Hvala lijepo načelniku. Nadam se da ćemo se vratiti u Malinsku na putujućem festivalu. Mislim, Tonči, kamo si pobigao? Kako ne? Mislila sam par besed čisto festivalu. Šta, ovo je Roland, Višal? Čekaj malo prije Rolanja. Je bilo možda teško naći mladi talenti, ki će evo pokazati ono čas znaju tu na pozornici. A vidit ćeš tek ove od 12 godina kako pjevaju. Ja sam to već čula, čutjete i vi i moram vari. Kad si ih našal? Moje oduševljenje je toliko veće što znamo da će za 2-3 godine doći ponovo novi mladi ljudi. Mene to oduševljava. Prvo što bih rekao da ove godine otvaramo za cijelu regiju. Ko god može doći na probu, kod nas u Krk, 5-6 proba, ko može to održati, taj je naš. Ako je dobar, mi ga uzimamo i to je to. Pazi, za koju godinu, 10 godina, sve moguće hrvatske pozornice, možda i svjetske, kažu gdje ste počeli, na ZOP-u? Teško mi je reći, ali sve u svemu, da se me prije 5 godina to pitala, a vidjeli smo se prije 5 godina, nismo znali da ćemo trajati možda ni godinu dvije. Neki su pokušali to obnoviti, mi smo naravno sljedbenici festivala Mladi otoka Krka pjevaju, koji je počeo 89. godine i završio negdje 98. ili tako nešto. Pokušavali su drugi, ali nisu uspjeli. Mi 5 godina radimo, valjda je to neki uspjeh. Je li to neki uspjeh? Oni kažu da je. Hvala ti lipa.
Koliko je uspješno, to ćemo još vidjeti večeras, ali vam moram prije izvođača najaviti one koji će biti na pozornici cijelu večer i kažu da su itekako vrijedno vježbali da bi prošli sve pjesme koje ćete večeras čut, a to su dakle orkestar koji čine sve redom. Bubnjevi Adrian Morić. Vidim sve ostaje vapa meji. Na bas gitari Dorijan Kirinčić. Bas gitara, a brižno ga se ne vidi. Električna gitara Kristijan Vasilić. Klavijature Ivan Filić. I naše dvije šarmantne Tanje Tušek koje gle znaju i pjevati. To su nam naši prateći vokali. Ana Hriljac i Lucija Štefančić. Kad sam već krenula predstavljati, moram vam predstaviti večeras i žiri, jer su to oni ljudi koji će dakle večeras procjenjivati tko je to od izvođača najbolji, jer znate kako to biva, svi su dobri, ali svejedno moramo zibrati onoga koji je ipak malo oskočio, a morat ćete birati vi, dobit ćete glasački listići i onda ćete upravo svojim doprinosom izabrati dakle pobjednika publike. No što se žirija tiče, članovi žirija su sve redom, dakle, pobjednici prethodnih izdanja Zlatnog otoka koji pjeva, pa su s nama Marin Čubranić iz Juran Dvora, pobjednik ZOPA 2010. E sad da smo na Oskaru, onda bi ovako reflektor šalva njega, ali budući da nismo, onda ćemo te nekako već vidjet. Onda nam je tu Mira Crnčić iz Polja, pobjednica ZOPA 2011. Ja ću sad ko Milka Babović prevoditi, ona vam je obučena u plavoj kombinaciji sa crnim, nečim zanimljivim. Ivana Filipić iz Omišlja, pobjednica ZOPA 2012. S nami je Vjekoslav Ključarić iz Punta, pobjednik ZOPA 2013. I imamo jednu posebnu damu, ona na ZOP-u nije pobjedila nikad, ali zato se sjećam jednog festivala koji se zvao Moj prvi mik. Imela je otprilike, ja ga se isto baš ne domišljam da budem iskrena, jer ti si ipak starija jedno 10-15 let od mene, je tako? 20 let, da. Dakle, bilje to prvi mik, njen prvi mik je pobjedila. Znate će rekla? Karin Kuljanić! Predsjednica žirija, predsjednice, dobro ti večer, da čujemo mi par besed, kako će to žiri suditi, hoće li biti strog? Pa mislim da samim time što evo, ovaj stol je prepun ovdje, mladih ljudi, talentiranih. To kad kažeš da je stol prepun, mene to asocira na sasvim druge stvari. E sad. Ja bih... Ali to će slijediti. Na plavanovom stolu. Pa što se... Nije loš. Što se ovog tiče ovdje, mislim da ćete sljedeće godine morat malo proširiti, jer će biti još jedan pobjednik i to ono kojeg ćemo večera saznat. Mi smo se odlučili da će ključno biti tri kategorije, a to su znači vokal, znači vokalna izvedba, interpretacija, scenski nastup i opći dojam. Jel bi to bilo okej? Okay? Ako je, plješćite. Može? Pa mislim da vam ni pljesak nije zanemariv u toj kategoriji. Stavite ga pod broj 4. Evo, pod broj 4 još ćemo dodati pljesak, pa eto, neko mora od nas onda voditi računa o tome koji ima mobitel. Najduži pljesak ćemo isto bodovati. Dogovoreno. Karin, tebe prepuštam tvom prepunom stolu, neka bude i plovanom. Je plovan tu? Ča nije prišao? A? Dobro. Onda ćemo drugačije voditi večerašnju feštu. Šalim se malo. Karin će se za stol žirija, ali ćemo jednog člana dignuti od stola. Zato će vam ima neč lipo zapraviti. Ne samo zapraviti, nego i za otkantat. Vijeko, moraš se slobodno stat misli na te. Evo, za onih koji nisu bili na lanjskomu festivalu Zlatni otok pjeva, čućemo pobjedničku pjesmu, kako je to Vjekoslav Ključarić prenio izraz, kako je ono rekla Karin, stil, osobnost i sve ostalo, Joea Cockera, valjda uspješno kad je pobjedio, ali čujmo dalje zadržao stilski izraz. Vjeko Ključarić i prošlogodišnji pobjednik festivala Zlatni otok pjeva.
in my heart. Baby, let me be, 'cause you don't care. Well, please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some dial is sounding dead and not at home. Ja mislim da je to tako i Kokeru isto bilo. To kad se lamata s tim mikrofone. A ništa, to daš voditeljici. Koker je to uvijek davao Opri Winfrey. Vidjeli ste da mot nizgubil. To je taj rokerski. Ja sam mislila kako bi nja stala na taj monitor. To ću probati do kraja večeri. Ili jednostavno nisam tip za rokericu. Ćemo vidjeti.
sad vidite da je bilo itekako razloga da nam Vijeko lanjske godine pobjedi. Kako će to biti ove godine, o tome će odlučiti naš žiri, ali i vi cijenjena publiko. Pa mislim da je red da mi krenemo upoznavanje s večerašnjim izvođačima, a prvi su nam, da se lakše probije onaj led početka, jedan duo. I to duo koji čine jedna mlada djevojka iz Vrbnika i jedan mladi dečko koji dolazi iz Rijeke. Ona ima 20 godina, pohađa Kineziološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu, bavi se trčanjem, ima pjevačkog iskustva i to na festivalima Djeca otoka Krka pjevaju, Kvarnerić i Grobnička skala, a on je ovako nešto malo skromnijeg iskustva, inače se isto bavi sportom, ali što se pjevačkog iskustva tiče, od svih festivala može istaknuti onaj Doma, uglavnom pod tušem. Evo, ne znam kakvu publiku ima, nadam se da nije previše zahtjevna ili možda i je. Uglavnom, to ćemo procijeniti večeras, odnosno procijenit ćete vi. Oni će pjevat pjesmu koju inače izvode Toše Proeski i Antonija Šola, Volim osmijeh tvoj, a oni su Željko Cetinjanin i Marta Trinajstić. Tvoj, da što brod postoji, još ti bolje.
E, hvala lipa našoj vrbničko-riječkoj kombinaciji. A sad idemo do jedne Krčanke. Ima 18 godina, pohađa srednju školu Hrvatski kralj Zvonimir. Kaže, slobodno vrijeme provodi svirajući gitaru i pjevajući. Vozi bicikl, uživa u lijepim danima. Kih je, hvala Bogu, bilo ove zime, tako da je stvarno mogla uživati po lijepim danima. Uglavnom, pjevačka iskustva stjecala je u dječjem zboru Mići Boduli, u vokalnoj skupini Bona Forma i u crkvenom zboru Kap, te u školskom zboru, ja ne znam kad je ona arrivala učit, a govore da je i uči jako dobro, nastupala je već na festivalu Zlatni otok pjeva, pa ćete imati prilike još čuti i vidjeti, pjevajući pjesmu Zorice Kondže, Tako lako. E, da li će joj biti tako lako osvojiti vaše glasove, to ćemo još vidjeti. Ona nam je Lorena Skomeršić. A ja sigurno ne. Tako je lako reći volim te, to si dokazao. Sve ove godine
aplauze za Lorenu Skomečić. E, znate, kažu kako dečki baš i nije im onako pjevanje neki prvi odabir u životu i kako ih treba na festivalima, onako kada krenu na one prve festivale, njegovati ko malo vode na dlanu, ali onda kad nešto odrastu, onda znate kako dobiva kao i u većini drugih poslova, poharaju sve moguće pozornice i možda čak počnu i dominirati u glazbenom svijetu. No, danas na ovome festivalu imamo čak dvojicu, evo sad prvog od njih, dolazi nam iz Krka, ima 19 godina, maturant, kaže da bi uskoro upisao fakultet, još ne zna koji, ali odluka je samo što nije. Već 4 godine ima i svoj bend, već je nekoliko puta nastupio i na ovome festivalu. Kako će proći večeras, odlučit ćete vi. On je Paolo Mikanović. Večer, večer. No, what's on wrong? Let your heart stall. Is that what devils do? It took you so long, where only fools go. I shed an angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up towards you. Feeling with the strength I found, there's nothing I can do.
Publika kaže da bi te još jednom htjela vidjeti. Vrlo osebujan stil. Njeguje i dalje. Hvala. Hvala lijepo. E, sad idemo do još jedne mlade dame koja nam stiže iz Vrbnika. Ima 19 godina, za sad radi kao frizerka, ali nikad se ne zna kamo će glazbena karijera odvesti. Kaže kako se u slobodno vrijeme bavi vježbanjem u teretaniju, što ćete se i sami imati prilike uvjeriti, a osim toga pjeva u zboru. Kaže da je otvorena i kreativna osoba, vjerujem da je to jedan od razloga što je izabrala pjesmu Jelene Radan Leti do snova. Ona je Mirjam Toljanić. Thank you.
će bi mi još jedan put vidjeli. Mirjam Toljanić. Kako ste djevojke? Ja moram priznati da mi svake godine na ovome festivalu oni koji ga pohode prvi put kažu kako ostaju zapravo iznenađeni koliko se to radi o zrelim, pravim zapravo vokalima i da misle kako je to nekakav festival mladih nada, početnički, gdje se onako tonovi malo sklize, a kako zapravo uopće nije tako i kako bi se veći dio vokala koji imate prilike čuti mogao snaći i na puno, ajmo to tako reći pod navodnicima, ozbiljnim pozornicama od ove. E, u to ćete se uvjeriti, vjerujem i sami vi koji ste možda prvi put na festivalu večeras. A vrijeme nam je da mi čujemo jednu mladu damu koja nam dolazi iz Punta. Ima 15 godina, pohađa srednju školu Hrvatski kralj Zvonimir u Krku. U slobodno vrijeme pleše u folklornoj skupini, pjeva u klapi, a karijeru, kaže, gradi od malih nogu. Već je imala 6 let, odnosno tek je imala 6 let, a već je nastupila na dičjem festivalu Dica Punta Kantaju. E pa, od kad je imala 6 let je pasalo koleto, izrasla je u fajnsku divojku. Ona je Marija Blažević. I may fall to carry on.
Marija Blažević. Nije njoj lako prijeti nazad, ali kad publika traže, to ti je tako. Svaka čast, Marija. Čas sam vam malo prije rekla o temi vokali. Se slažete? Se slažete? Zvuče kao početnici. Jedna divojka koju ćete sad čut ima priliku po prvi put nastupiti na nekoj pozornici baš tu, baš večeras u Malinskoj, pa ćete joj, kad je najavim, dati jednu posebnu potporu. Ona, ne sumnjam da će biti posebna potpora, jer gle, otkud je iz Malinske. Ima 15 let, ide u prvu riječku hrvatsku gimnaziju, inače osim što pjeva, u slobodno vrijeme igra i košarku. Pjevat će nam pjesmu Wings od Birdie. Ovo je prvo pjevačko iskustvo, zato posebnim pljeskom pozdravite Lorenu Lulić! Thank you.
Bravo, Lorena! Je za prvi put bilo dobro? Ma više nego dobro, ja mislim. Ajde moj zvata. Lorena! Ma kod se još malo pokazat. Aplauzi za naše prateće vokalistice Anu i Luciju. U ovoj pjesmi su bile dosta dominantne. E sad, gremo malo do Baške, kako onako putujemo po celom otoku, pa smo već bili va dobrom udelu mesta, ali gremo do Baške. Tamo nam živi jedna divojka, ima 16 let, greva drugi razred ugostiteljske škole va Krku. U slobodno vrijeme, kaže, voli gledati filmove, izlaziti s prijateljicama i pjevati. Do sad je pjevala u školskom i crkvenom zboru, a sad će se evo oprobati kao solistica na jednoj pozornici. Pjevat će pjesmu grupe Magazin Suze Biserne. Ja se nadam da će večeras od suza biti jedino one od sreće. A reću samo hrabro, Doris Hrabrić!
Milena, je to Doris. E sad idemo do jedne mlade dame, već poznate onima koji prate dakle Zlatni otok pjeva. Dolazi nam iz Krka, ima 16 godina, pohađa drugi razred gimnazije u srednjoj školi Hrvatski kralj Zvonimir u Krku, ali isto tako paralelno ide u srednju glazbenu školu Mirković u Voloskom. Nastupa do sada po raznim festivalima sa zborom, sudjeluje i u koncertima i u koncertnim programima glazbene škole. Već je dva put nastupila na ovoj pozornici, u slobodno vrijeme svira i klavir. Pa je vrijeme da kažemo jednu malu molitvu, kako nimamo plovana večeras, nam i morda je vrijeme da se pomolimo, ali i da uživamo u dobroj pjesmi, u dobroj izvođačici. Ovo je nekad pjevala Aretha Franklin, a ovoga puta Say a Little Prayer reče nam Stefani Žužić. Dobar večer. Želite vidjeti bar još jedan put. Hvala lijepo, Stefani Žužić.
E sad, čuli smo i hrvatskog i engleskog govornog područja, sad gremo malo do talijanskoga. Jedna mlada dama koja nam stiže iz Rijeke, ide, ima 18 godina, ide u srednju talijansku školu u Rijeci, u slobodno vrijeme trenira i sudi odbojku. Pjevačka iskustva stjecala je u zborovima Mali Riječani i Morčići, potom Putokazi, pa u zboru Josip Kaplan, a trenutno pjeva u studiju Maraton. Kaže, obožava glazbu, ali nije joj stran ni sport. Pjeva pjesmu Laure Pausini, Strani amori, ona je Andrea Legac. Kaliba pjesma.
A kako lipo kanta. Andreja Legac. Bravo, Andreja. Još jedna djevojka večeras, ima 18 godina, pohađa srednju glazbenu školu Ivan Matetić Ronjgov. Slobodno vrijeme, kaže, provodi uglavnom baveći se glazbom, pjevanjem i čitanjem. Inače, pjevačko iskustvo sticala je evo i na ovom festivalu, ali i u zborovima, u pjevajući u klapama, ali i na festivalu Grobnička skala prošle godine, svira fagot i piše već glazbu. A kako to izvodi pjesme drugih autora, u ovom slučaju Jennifer Hudson, Love You I Do, čućete kada vam zapjeva Andrina Frgleta. Met a man quite like you. You know you can make my dreams come true. You're strong and you're smart. You've taken my heart and I'll give you the rest of me too. You're the perfect man for me. I love you like. I'm here when you call. You got it all. And company's a kind of a new. You're the perfect man for me. I love you like you. Hodi dugo, a što je onako zovu nazad. Bravo, Andrina. E, počeli smo onako sa duom, ali imamo mi večeras i jedan trio, i to jedan vrbenski trio, bi se to tako reklo, valjda Šiva Vrbniku. One su tri bratučedi ili sestrične za onih ki ne razume ili zrmani, va neki kraj bi se tako reklo. Ovako, jedna ima 16 let, greva srednju školu Hrvatski kralj Zvonimir Vavei
Iva slobodno vrijeme govori pjevava crvenom u zboru Iva Klapi. Druga je naš starija, ima 19 let, već ste ju večeras čuli. Treća ima 15 let, greva srednju školu Hrvatski kralj Zvonimir, bavi se crtanjem i pjevanjem i često za one dvi druge bratučedi rado zapjeva. I onda kad su se one, onako tri bratučedi, vrbniče nad more provale i vidjeli da to gre, onda su rekli, zač ne pokazat Juden kako mi lipo pjevamo. One su van Dinka Brusić, Mirjam i Ana Toljanić. Ne puštaj ni glasa, ja ću na to složit vercu, prosi dok ne pristaneš. Ja ću pozvati ljude, ti se pobrini o vinu, prvi svada nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu. Vladaj zrakom, ja ću vladati zemljom. Pam, pam, parara. Nađemo se negdje u sredini. Pam, pam, parara. Nađemo se gdje se nađu tvoje noći, moje zore. Nađemo se kako kažu. Nije nebo, a nije ni more. Ne puštaj ni glasa, ja ću na to složit vercu, prosi dok ne pristaneš. Ja ću pozvati ljude, da ti se pobrini o vinu. Prvi shvata nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu. U meni istog počiva. Pam, pam, parara. Priznajem, kriv sam za nere. U tvojim očima, u tvojim ruskim pisima, tražiš meni dostojna. Ma sve ti čitam u bjegama, bjegama, bjegama kao zvijezama. Ne puštaj mi glasa, ja ću na to složit vercu, prosi dok ne pristaneš. Ja ću pozvati ljude, ti se pobrini o vinu. Prvi spada nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu. Spavaj nebom, ja ću divljati svijetom. Pam, pam, parara. Nađemo se negdje u sredini. Pam, pam, parara. Nađemo se gdje se nađu tvoji oblaci, moje gore. Nađemo se kad si mašu tvoje bjege i moje gore. Puštaj mi glasa, ja ću na to složit vercu, prosi dok ne pristaneš. Ja ću pozvati ljude, ti se pobrini o vinu. Prvi smatra nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu. Ne puštaj mi glasa, ja ću na to složit vercu, prosi dok ne pristaneš. Ja ću pozvati ljude, ti se pobrini o vinu. Prvi smatra nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu.
Če bi ma malo još zvali, bratu Čedi Vrbenske. A? Divojke. Ma, aplauzi, čestitke. Kada su divojke? Kada su divojke? A, kad ste vi? Samo da još vidimo divojke, a ti nam ostali tu, aš si im oteli zapljeskati još jedan put. Ma bravo, Vrbenke. Čestitke. E, sad nam je vrijeme za ovu mladu lipoticu. Tu ćeš nam pričekati jer sam otela reći ovako. Večeras smo imali... Kako ga? Tonči me posla. Tonči me posla. Evo kako se direktori mišljaju program sradnjih bilo. Tela sam reći da smo večeras imali i roka, i popa, i gospela, i suza bisernih, i svega smo imali. I možda je najbolje da ovako za kraj rečemo aleluja. Ha? E, to će vam reći ova mlada djevojka, nju sigurno poznajete, aš iz Malenske. Ima 14 let. Vas slobodno vrijeme trenira hip-hop u kulturno-umjetničkoj udruzi Malenska Dubašnica. Lani je nastupala na ovom festivalu i vidjela je da je to noćava ja i da će prit opet. Opisuje se kao uporna u onom što voli, a to je pjevanje. E pa sad vi provjerite koliko je uporna i koliko dobro to radi. Ona će vam pjevati Aleluja Aleksandre Burk i Leonarda Lisjak. There was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing.
Leonarda. Leonarda, publika vrišti. Šta da ti još rečem? Znate kako kažu, događa se i najboljima, je tako? Čestitke, Leonarda. Hvala ti lipa. E sad, vidite da su se svitla polako počela palit. Ne bez razloga, sad ste čuli sve natjecatelje, pjevače, koji su pokazali najbolje od sebe što znaju i mogu. Ipak ćemo izabrati onog najboljeg od najboljih, a svi su bili dobri, morate se složiti, jer se slažete sa mnom. Da su svi bili dobri i da svi zaslužuju jedan veliki aplauz. A mislim da se večeras dokazao i naš bend zajedno sa našim pratećim pjevačicama, pa molim i za njih jedan aplauz za sve što su nam večeras pokazali. E sad, kažu mi iz organizacije kako će doći do vas neki od dečki iz organizacije koji će pokupiti glasački listić na kojem ćete zaokružiti jednog izvođača, a ako ih zaokružite više, neće biti valjan. Znate, ovo ni mik, ne možemo se uspoređivati s drugima, ne možemo vidjeti jesmo li bili pametni ili gluplji, ali dajte da budemo pametni za večeras. O, dok oni skupe vaše glasačke listiće, žiri isto tako vijeća, uspoređuje, zbraja, a dok mi sve zbrojimo i proglasimo pobjednike ovogodišnjeg festivala Zlatni otok pjeva, evo i malo onog revijalnog dijela, revijalnog tona, ništa manje zanimljivoga i vama, nadam se, dopadljivoga. Za početak skižu nam gosti iz Rijeke, pa kako se to večeras uglavnom pjevalo, a kako je Karin na početku rekla, važan je taj scenski pokret, oni brinu upravo o tome. Oni su plesna skupina Porto Ri iz Rijeke, inače pobjednici prvog Malinska dance skupa. Izvešće nam jednu koreografiju koja se zove Get Up Now, pa ajmo djevojke da vas vidimo. Plesna skupina Porto Ri! Thank you.
Plesna skupina Portori! E, inače, Dub Events and Adventures, organizatori prvog Malinska dance skupa, najavljuju svoj sljedeći projekt u Malinskom krajem 9. mjeseca pod nazivom Prvi internacionalni dance challenge Malinska. Evo, tako da i to znate. O Bože, direktore, molim vas, sjedite se malo provoziti uspred publike. Ja ne znam ovo kako da je cijeli svit polude. Pokaži malo juden, Čadelaš. Niš, niš, nemoj. O, ovo su sad mlade nade koje ćete... To je to o čemu vam ja govorim. To je selfie. Ala, pokaži, molim te. Ja vjerujem da je ono što se dogodio na Oskaru, mala beba prema onomu čad je tvoj bit posjećen. Cijeli dan si vježbal. Ja, to se dosta vidi ovako. Od kad? Od pet za polde. I ovo je isto selfie. Čekaj malo da najavim jednu mladu damu koja jedva čeka da pride na pozornicu i sad joj uzimaš ovaj najvažniji trenutak pozornosti koji imaš u životu. Dakle, ovakvog fotografa još nikad nisam imala, a ni ovako neozbiljnog direktora festivala. Molim vas, more jedan aplauz za vječnoga mladića Tončija Morića. Evo, i rimu sam ti spjevala. Ti se godi malo vozi tamo, imamo jednu mladu divojku Kad će vas pozdraviti, a ona dolazi iz Punta, ovako mi govori, da ima 11,5 let, načelniče s Punta, vidim vas, tipkate, molim punu pozornost, a žena je puntarka, ima koliko let ima, da vidim da li si me poslušal, pojma nemaš, evo, dobil biš jedan, 11,5 let, pjevava klapi puntarke, nisam ni znala da imate takvu mladu klapu. Govori da voli pjevat, voli plivat. Pjevat će vam pjesmu Maje Sar, ako niste znali o komu se dela. To je pjevačica iz Bosne i Hercegovine, kaj je bila sa pjesmom Kućete čut na Eurosongu. Pjesma se zove Korake ti znam. Koliko let ima? Bravo, načelnik. Evo znači načelnik. Pa čovjek, ono, zna, zna. Ona je Ana Lipovac. Dobar večer. Korake ti znam, kao bez glave sad žuriš, kuda ne pitam, jer ako pitam ti šutiš i sve se teže rastajem od tebe i tvog tijela i sve te manje poznajem, a nisam tako htjela. Ko da kradem te od svih samo za sebe, nek te ostave, nek mi ne diraju tebe i krv i dušu otrujem, najgore kad te ranim. Pred tobom branim, nemoj mi kvariti dan, nikad mi nije bilo teže. Ti nisi živio sam u zlatu paukove mreže, kao ja život za tebe me veže. Da li će ikad lakše sve biti ili teže, hej, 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 hej. Kad jednom cijeli život naš mirno na kocku staviš, kuda nije
Pa ja ne moram verovat. Pa načelniče, si ti znal da vi imate čuda od djeteta u općini? Nisam čula čo si rekao, ali svaka čast, aplauzi, aplauzi! Hvala puno. Ana Lipovac, kad sam svako toliko zapirala oči, mislim, ma ne mora biti, ne mora biti da to kantad je te od 11,5 let. Čat je biti od nje za par let, mama morate jako paziti. Znate kakve su te show business vode, ali definitivno joj je mjesto na pozornici. E sad, već smo imali prilike vidjeti plesnu skupinu Porto Ri, i to grupu njih, a sad evo nam jedne mlade dame, isto ima 11 let, koji naša Ana, samo je ona Nina, i to Nina Jugo, a ona će vam pokazati svoju solo koreografiju Bring the Action. Nina Jugo! Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt energy. When we up in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us. Will I am in Britney. Oh yeah. Bring the action. And scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. Bring the action. Moram vam reći, svaki novi kipride, sve veće i veće iznenađenje, ne znam kamo ćemo više finit večeras, ali veli aplauz za Ninu Jugo! E tako, malo red plesa, red pjesme, sad smo opet na pjesmi. Mlada nam Nora dolazi opet iz Punta. Punta ti je očito rasadnik talenti, mora ti i načelnik večeras onda pripokazat, čas zna. Ima 12 godina, od drugog razreda sudjeluju u festivalu Dica Punta Kantaju. Preklani je osvojila drugo mjesto, pa treće, a lani je pobjedila na tom festivalu. Kaže da uglavnom voli pjevat domaće pjesme s primorskog kraja, pa je baš jednu takovu zibrala i večeras. Neće biti lako jer ima Karin Kuljanić tu pred sobom, a ona će biti najveća kritičarka va pjesmi koju će izvodit zač, zato će se pjesma zove Zamime sobom sakamo. Nemoj biti stroga, Karin. A ona nam je Nora Mihajić! Thank you.
friškec i od mora i soli. Dišiva ružmarinu i kušu, pa kvarneru mi ljubav počiva. Dišiva ružmarinu i kušu, pa kvarneru mi ljubav počiva. Bušuj me, bušuj, to mi rabi, ljuljaj me v rukah kod matite, da zaspim ti na krilu srećna od ljubote, od te ljubote. Za tebe sam se, čas se puštiva tu i treba to znat trpet. Za tebe sam se, čas se puštiva tu i treba to znat trpet. Sami bez sobom sakamo i kad partiš navijaj, drže nas kadine. Bravo, Nora! Karin, ča govoriš? Bravo, Nora! Evo nam još jedne mlade pjevačice. Ona ima 13 godina, ide u 7. razred osnovne škole Gornja Vežica, ali i u 5. razred osnovne glazbene škole Aleksandra Jug Matić. U glazbenoj školi svira i klavir, a od 4. godine bavi se pjevanjem i već je nastupala na brojnim dječjim festivalima, od kojih je na jednom i pobjedila. Osim toga, evo zanimljivo, mlada djevojka bavi se i humanitarnim radom i zadnje 3 godine održala je priredbe Summer Fest i Winter Fest namijenjen za odjel onkologije i hematologije Dječje bolnice Kantrida i Dječjem domu Ivana Brlić-Mažuranić. Evo, lijepo od nje. Mlada, talentirana dama, a osim toga i humanitarka i socijalno osjetljiva. Pjeva će vam pjesmu Lidije Bačić, Ne moren kontra sebe. Ona je Alison Raukar. Malo bi reći i duši i tilu, sad moramo dalje, dosta je bilo, ti drugoj si srića, a namika štiga, i čas smo mi za tele zaprta knjiga. Matrda je
posluša, a ti lobi stilu, da more kraj tvoja još jedan put sniti i ne se zbuditi, baš bez tebe samo ne morem živiti. Ne morem kontra sebe, para na te ne pensan. Ne morem kontra sebe, aš si za me sećam. Bravo, Alison! A nakon, kako su rekli da je ovdje zovu Lidija Zbajčić? Morda je, ali je zato Mateja Zbaški. Ima 17 let, ide va srednju glazbenu školu Ivana Matetića Ronjkova, treći razred. Va slobodno vrijeme bavi se muzikom, pjevanjem, plesom, svira klavir, svira flautu. Nastupala je sa dječjim zborom Tratinčice, potom sa Vežičkim ptićima, pjevala u Toreti, nastupala je i u mjuziklu za djecu Novi dan, nastupila s plesnom udrugom Redance i gradskom limenom glazbom Trsat. I kad više ima vremena za sve ovo, ova mlada divojka, kad će vam otpjevat pjesmu sa Skale prošle godine, kad se zove Kolajnica, autora Roberta Funčića. Kako dobro sope, ali i kanta, pokazati vam Mateja Dujmović. Kad smo
dreamed of in this is a smell. Konajnicu kad si mi da, kako jediše tvoj kolet me. Sad, naš žiri, vidim da se onako zahuhta u raspravi, da ovako vam je malo teplo, već pomaloča, ne? A onaj drugi dio organizacije zbraja glasove, pa imamo još malo vremena da čujemo, vjerujem vama, jako dragu gošću večeras, u funkciji predsjednice žirija, s nama Karin Kuljanić, koja je, kao što sam rekla na početku, evo, pred nekoliko godina bila na mom prvom miku, na onoj prvoj festivalskoj pozornici, a od onda su se festivalske pozornice zaredale, pa je bilo puno festivala. Kako je bilo, evo, naviknut se, evo da kažemo, i ovim našim mladim izvođačima koji su tu možda i po prvi puta, kako je bilo krenut poslije u te vode i navikavati se na, evo, na pozornice? Pa ne možeš se na to naviknuti, ja mislim. Nikad. Uvijek je lagana trema kad je ovako publika ispred tebe i uvijek se pitaš hoćeš li pogoditi onaj ton, ali kad krene glazba onda nekako sve lakše krene. Tako da mislim da se nikad ne možeš posve naviknuti, uvijek je to izazov. Ono što si čula večeras? Pa ne znam, meni su svi bili fenomenalni, jer su bili svi jako dobri. Ja se apsolutno slažem. Jesi prvi put na ovom festivalu, jesi? Pa ja sam prvi put ovdje, ali mi smo danas imali užasno veliku debatu, ko, gdje, kako. Pa ja pojma nisam imala da vi imate ovakve pjevače ovdje. Ovo je stvarno, evo, kapa dolje za Krk i za sve one koji su došli vježbat, za bend, za cijelu organizaciju, za Malinsku, za svih večeras. Svaka čast. I prije nego što čujemo, Karin, da si ti večeras bila na ovoj pozornici i morala onako birati nekog izvođača i neku pjesmu koju ćeš izvoditi, a da nije ona poznata Karin Kuljanić, koji bi to izvođač bio? O, bome, Irena.
Ja bih izabrala, bila bi vjerna znači ovom izričaju ovdje, ja bih izabrala pjesmu od Roberta Funčića. Bila bih izabrala pjesmu najvjerojatnije što je Tina Vukov otpjevala Il treno per Genova. Najvjerojatnije, evo to onako, s guštom bi večeras otpjevala da sam znala da mogu donijeti matricu, ja bi je donijela. Ako je bend raspoložen, oni su ti talentirani, njima ti je to čas posla, ali mi ćemo ipak rado čuti večeras hitove Karin Kuljanić, zato uživajte. Dok ne zbrojimo glasove, imamo još nešto malo vremena, a i zadovoljstvo da čujemo Karin. Na kim mikrofon? A čuj. A ja ne znam ti provaj, pa ćemo vidjeti, valjda će nekako... Ja ću probati, ali vas molim da me dignete, ja sam puno tiša od svih ovih... Dignite ju, nju ćete puno lakše nego mene. Ne, u svakom slučaju... Manje stojim na ovim petama nego ti, Irena, to je to. Može. Mi ćemo zakantat po domaću. Ja vas pozivam, matricu malo spustite dole. Malo mi je preglasna. A glas? Čato sa kikanatima da nam takne dušu. Čas se vabe sedak skriva, da ne da nam mira. Ma smo prvo si kantali, se do zore, se do dana. Uživali bi u sklapu, smih belicu kod bujana. Tribalo bi za kantat. To svi nestali, nas već nigdi nima. A kanat na svavik čeka, u nami počiva. Nategnimo žice stare i vratimo lipe dane. Tribalo bi za kantat, da nam suše zide šugo, a škantali nismo dugo, a nam duša prazna svi. Tribalo bi za kantat, da srcu čamu rabi, ošnjaka. Ovdje sve tako jako buči da nisam čula, jel neko pjevao možda? Tribalo bi za kantat, dat srcu čamu. Idemo, ništa. Nećemo, nećemo sad. Čekamo svi, jel da, rezultate ovih mladih. Samo sam imala potrebu otpjevati ovu pjesmu, jer ovdje u pozadini ova klapa što ste čuli na matrici,
jesu naši Krčani i Mladen i eto, Frleta, okay, više nisu s nami, pa eto, zbog ovog ja sam izabrala upravo Tribalo bi za kanta svaki put. Kad smo doma, onda treba kantat po domaću. Eto. A sljedeća jedna sasvim nekakva drugačija pjesma koju sam izvela na Chanson Festu, pa s obzirom da ako je i čujete na radiju nećete znati da je ja pjevam, pa evo, to je pjesma koju ćemo tek promovirati, zove se Vaš Kabeline i malo je drugačija od onih mojih klasičnih pjesama. Kabeline za sakramenti, već čuda vreme niče sa ni, za spametit me na onu tajnu, ku znamo sama ja i ti. Od oneg dani kada mi nismo, kad nismo bili Eto, sad kad ju čujete, značite da ja to kantan, napisala ju je Đurđa Grujičić, skastva, i tekst i glazbu. A sada jedna pjesma s kojom bi se htjela za večeraska pozdraviti po domaću. Znači, ja vas lijepo molim, ja znam da vi ovdje jako lijepo pjevate, većina, jel tako? Pa bih rada da samo jedan lijepi refren svi skupa zakantamo, a šovu svi znate. Nije lako tancat va ovih, znate. Ok. Niš nima lipje god mog zavičaja,
i tega mesta kada sam se rodil. Od moga kršnega primorskog kraja, kada sam miti va školu ja hodil. Od moga kršnega primorskog kraja, kada sam miti va školu ja hodil. Mi smo najki navježbale. To smo u busu. Na busu smo dogovorili. Ekola, dosta. Hoćemo još? Ja ne znam. Čak ćemo još jednom zajedno. Sad prepuštam tebe ipak, imaš materijal. A čam? Nima materijal. A misliš još neku? To je to. Tijemo onako neku od Brajana Adamsa. Da je to bila baš lipa bužanca, pod starom murvom na špigule igrat. I na pedine i anke skrivanca, na tazi momolo su mulariju zvat. I na pedine i anke skrivanca, na tazi momolo su mulariju zvat. Kije? Da je to bila pašalo to vrime, otkad ja nisam va rodni kraj došla. Mili su šaku, ah ne pozabi me, o tebi vabik po svitu san kantan. Mili su šaku, ah ne pozabi me, o tebi svuda po svitu san kantan. Zlatni Otok pjeva. Evo, hvala vam najljepša. Za drugi put ćemo paritjati jednu bodulsku. Ma mi, dogovoreno. Sigurno. Hvala Tonči. Karin Kuljanić. Hvala lijepo. Irena Grdini. Tonči, tješ mi, alo, tješ ti malo, ja ću poj tamo, a ti ćeš mi spustiti mikrofon, naš smo rekli da ćemo to doli obaviti. Čemu? To, da ćemo to doli obaviti. Kisa će je mislila. Sam neću biti alama, ne verovaje. O, znači pozivam sve izvođače. Simo, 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 hodite doli, doli, doli. Pa čo mislite, zašto sam ja prišla do? A vi ste bend, oprostite. Dakle, naš bend, naši prateći vokali, aplauzi za njih, čas su učinili ovu večer. I onda, večerašnji izvođači. Marta Trinajstić, Željko Cetinjanin, Lorena Skomeršić, svi Simo do mene. Paolo Mikanović, Mirjam Toljanić, Marija Blažević, Lorena Lulić, Doris Hrabrić, Stefani Žužić, Andreja Legac, Andrina Frleta, Dinka Brusić, Ana Toljanić i Leonarda Lisjak. To su vam mladi, talentirani pjevači sa Zlatnog otoka. E, a zašto sam zadržala Karin? Zato što će mi Karin, ko predsjednica žirija, pomoći da mi odredimo
ne da odredimo, nego da nam reče koga je to žiri rangirao kao trećega po redu, dakle dobitnika treće nagrade ovogodišnjeg festivala Zlatni otok pjevača. Imaš nam nešto još za reći? Biš još kantala, sigurno si se sjetila neke prekrasne pjesme koje možemo otpjevati. Ali ja želim reći da ste svi, bez obzira na nagrade, bez obzira na to ko je zadovoljan, ko je manje zadovoljan, kako je otpjevao, bili ste fenomenalni, bili ste izvrsni, potrudili ste se i srce ste ostavili ovdje večeras. Definitivno se slažem, ali kako to uvijek biva... Ali oni su skromni. Oni su skromni, ali svejedno će neki večeras spojiti doma s plaketu, neki ne, ali to je život, jel' tako? Da, ali mislim da sljedeće godine je opet festival i mislim da je prilika za svakog ko možda ove godine nije ostvario ona možda najveća očekivanja da dođe i sljedeće godine i da se ponovo predstavi, jer mislim da publike će biti, jel' tako? Publike će sigurno biti. A treći po ocjeni, treća po ocjeni stručnog ocjenjivačkog žirija Festivala Zlatni otok pjeva 2014. godine je... Treća je Stefani Žužić. Stefani Žužić! I nagradu molim našu hostesu da nam doda. Naša hostesa, ako bismo mogli nagradu za treće mjesto dobiti, bilo bi nam jako drago, bili bismo sretni, ali hostesa da nam štrajka. Aš prema ugovoru radu nisu ispunjena, smanjen. Će prit nagrada za treće mjesto. Pa gledajte, direktor nam ima posla, vozi se na onim ikarići. Tako da, treća nagrada. Ok, evo treće nagrade. Čestitke Stefani Žužić, treće mjesto Festivala Zlatni otok pjeva. Čestitke Stefani. Hvala lijepo Karin. E sad idemo mi, hvala lijepo Stefani, evo ti ćeš nam tu stat, možeš slobodno među, dakle, na početku nagrađenih, jer idemo mi sada do nagrade publike, da vidimo koga ste vi ocijenili najboljim, a nagradu publike dodijelit će nam prošlogodišnja dobitnica nagrade publike, to je Mateja Dujmović. Mateja je tu s nama, je. Ona će dakle dodijeliti nagradu publike. Evo Mateja, dođi bliže, jedna krasna slika. A prema glasovima publike, vi ste ocijenili da je najbolja večeras Leonarda Lisjak! Evo, možete nam prići ovdje, cure. Ok, možeš tu. Čestitke Leonardi! Dakle, publika je izabrala najbolja večeras Leonarda Lisjak. E, došli smo do drugog mjesta žirija, pozivam predstavnika udruge Zlatni otok pjeva, to je gospodin Josip Udina Pepi. Da to nije ono što sam ja mislila, ok. Samo sam pitala. Uglavnom, drugo mjesto po ocjeni žirija zaslužila je... Leonarda Lisjak! Ću ti pridržati sliku. Evo Leonarda, pune ruke nagrada večeras. A tako je bila nesretna, što je glas malo na moment izdal. Hvala lijepo gospodin Udina. A sad pozivam gospodina Milovana Kirinčića sa portala Otok Krk da nam dodijeli nagradu. Gospodin Milovan, tu je knjiga, tu je knjiga, tu je knjiga, da, da. Mi to ovako dosta elegantno.
Znate, tako sam ja jedan put kodela ovako, pa nisam dala žmigavac, pa mi kolega govori, pa zašto nisi skrenula? Ja govorim, pa nisi mi rekao, kako ne, radio sam ti. Gospodin Milovan, hodite malo Simo. Vi uglavnom pišete na tom portalu pa da malo i čujemo ko besedu od vas uživo ovako. Ja sam mislila da ste vi mitski lik, da vi ni ne postojite. Pa skoro. Ča vi govorite, kako vam se pižalo ovo večeras? Super, super. Dosta ste riječiti, vidim. Ipak više volite pisat. Pa mogu reći odlično. I očekival sam tako. Dobro. Više ćete napisat večeras. A najboljega debitanta po ocjeni žirija imamo, i to je najbolje plasiran po ocjeni žirija, ona je Marija Blažević. Evo Marija, nagrada portala Otok Krk za najboljeg, odnosno najbolju debitanticu ovoga festivala. Ča je to dobila? Rock enciklopediju, veliku svjetsku, molim lijepo. To će morat biti tvoje usmjerenje nadalje, željela ili ne. Hvala lijepo Milovane. I sad smo pomalo mi došli, znate do čega, do toga da proglasimo i najboljega ili najbolju po ocjeni žirija večeras. Pozivam načelnika općine Malinska Dubašnica, gospodina Roberta Antona Kraljića, da dođe kako bi mi evo pomogao u proglašenju najboljega. To su, dakle, hostese, to je direktor, to je hostesa, to je vozač, to je sve čarabi. Načelniče, ste vi prvi put u Malinskoj na ovom festivalu? Pretpostavljam da ste, aš su svi. Po Malinskoj je ovo prvi put i neće biti zadnji, sigurno. Kako se vas dojmilo sve ovo što ste večeras vidjeli? Pa ja sam očekivala da će biti ovako, ali ovo je stvarno pravi festival pjesme. Definitivno pravi festival. Čula sam da ovo leto imate i Mikva Malinskoj. Ja mislim da se definitivno mikovska pozornica, odnosno ova pozornica, nema čega posramiti u odnosu na mikovsku. Pa išli smo odmah u troje. Znači prvo Maškare, onda Zlatni otok pjeva, a sada Mik. Svaka čast. Evo mi pomalo došli, dakle, do prvoga mjesta. Moram pogledat Kinan je to. I koga je to proglasio žiri najboljim večeras? Pa načelniče, možda najbolje da vi pročitate. Dakle, dobitnik prve nagrade žirija festivala Zlatni otok pjeva 2014. je... gospođica Andreja Legac. Andreja Legac! Andreja Legac, ako se sjećam, bila je Laura Pauzini, je tako, Strani amori. Čestitke, Andreja, na nagradi žirija i na najboljoj interpretaciji večeras. Evo, ja predlažem jedna snimka, hvala lijepo načelniče, ja predlažem jedna slika i snimka svih nagrađenih zajedno sa svim drugim sudionicima, ako možete malo stati ispred njih, da se zajedno poslikate. A ovo, pa to smo čekali za kraj. Stao si na kabel pa nećemo biti na televiziji. Dođi, odi Simo. Vijeko, kamo reš? A uzet ćeš ti ga doma. Ja vjerujem da ti reš svaku nediju na pričest pa će ti dobit dobro uz hostiju. Tako mi nekako zgleda taj kaleš, samo mi si fanj drži. Dakle, naš prošlogodišnji dobitnik prve nagrade žirija, Vijeko, ja ga cijelo večer zovem Ključariček, ali on je ipak samo Ključarić, će dodijeliti, dakle, odnosno prenijeti prijelazni pehar. Andreji Legac morat će se, nažalost, za ovo leto odvojiti od pehara, ali budući da ima ponovo pravo sudjelovanja, ko zna. Hvala Vijeko, znam, bilo je teško. Zna. Dobro. Hvala lipa, hvala lijepo svima vama. Neću ponavljat riječi Karin Kuljaniš, predsjednice žirije večeras, da ste svi bili izvrsni, da je žiri imao jako težak posao i da se nadam da se sljedeće godine ponovo vidimo na festivalu Zlatni otok pjeva, da će naš direktor imati još snage nakon svih obavljenih poslova danas imati prilike organizirati još jedan festival, ali vidim da ima još jedno delo večeras svim damama, cvijeće za cvijeće, kako to ide. A mi ćemo... Još ima nešto. Zahvalit ćemo se još sa dva buketa. Sa dva buketa ćemo se zahvaliti još, ja moram pričat dok se to ne dogodi. Dobro, da probam s vicevima.
Znate kad plavuša pita, jel se kaže pčela ili čela? A on kaže, pa pčela. A, okej, okay. Nešto me ubolo usred pčela. Nemam više viceva. Taj sam čula danas. Si mi mogla reći da se paritjan, bin uzela onu knjižicu viceva. Direktore, 5 godina? A, ova draga dama je 5 godina s nama. A onda ju lijepo pozdravimo. Če ćemo ju zvat? A Karin Kuljanić imaju neći zate. Imaju neći zate, nisi 5 godina s nama, ali bit ćeš. Bit ćeš 5 godina s nama. I ja mislim da smo mi svih nagradili za večeras i da... Moraš ti, Karin, ostati s nami. Hvala lijepo vama, draga publiko. Prvi put smo bili u Malinskoj, ali ja se nadam da neće biti zadnji i zato vas ovako prosim za kraj jedan spontani aplauz za sve sudionike i organizaciju festivala koji će se, nadam se, i do godine vratiti u Malinsku. A za kraj, Andreja, znaš šta ti je činit? Možeš pehar malo posuditi Vijeki dok pjevaš, jer vidim da se jako teško odvoji od njega, pa da ga još malo utješiš ili ga stavi na pozornicu. Za kraj čućemo ovogodišnju pobjednicu, Andreju Legac, s pjesmom Laure Pausini, Strani amori, a vama, dragi natjecatelji, hvala lijepo, samo nastavite tim putem, dobili nagradu ili ne, naša je nagrada što ste nam vi pjevali večeras. Hvala vam lijepo. Mi dispiace, devo andare via, ma sapevo che era una bugia. Quanto tempo perso dietro a lui, che promette poi non cambia mai. Strani amori mettono nei guai, ma in realtà siamo noi. E lo aspetti ad un telefono, litigando che sia libero, con il cuore nello stomaco, un gomitolo nel sorridere tra le lacrime.
dispiace, devo andare via. Questa volta l'ho promesso a me, perché ho voglia di un amore vero. Senza te. Hvala. Ресторан «Гарри».